U današnjoj emisiji ću pomoći svima vama sa još jednim mojim informacijama vezanih uz nevjerojatnu jednu biljku koja značajno će poboljšati vaše zdravlje. Specijalno ukoliko ste jedna od onih osoba koja ima problema sa bubrezima, mokraćnim sustavom, ali puno toga ćete saznati u današnjoj emisiji. Govorit ćemo što je ova biljka, koje su njezine zdravstvene blagodati. Naravno, u drugom dijelu emisiji ću vam reći kako ćete primjenjivati ovu biljku specijalno uz jednu vrstu čaja i ćete značajno poboljšati svoje zdravlje na prirodan i siguran način. Ova biljka se naziva medvjetka ili Arctostaphylos uva ursi. U krajevima Europe je poznata i pod nazivom medvjeđe grožđe. Što je razumljivo ako pogledate etimologija latinskog naziva Arctos, medvjed, stafile grozd, ili Ursus medvjed uva grožđe. Latinski naziv u stvari implicira postojanje običajskih plodova po kojima se lako prepoznaje i koji su glavna slastica upravo medvjedima. Prirodno raste u skupinama gorskih i predplaninskim područjima Južne Europe. U sjevernim dijelovima Europe, Azije i Sjeverne Amerike raste na livadama, a životni vijek je više od 100 godina. Ovo je jedna izvanredna biljka o kojoj sam pisao u mojoj prvoj knjizi. Moja prva knjiga, to ovdje, ovako vam izgleda ova biljka, izvanredan način poboljšavanja vašeg zdravlja. Imate ju pročitati i kupiti u mojoj, naravno, knjizi. I što je još bitno za reći, ova biljka ima nevjerojatne druge zdravstvene blagodati. I kada pravilno koristite ovu medvjetku, što možete očekivati? Ljekovitost. Medvjetka ima širok spektar djelovanja. Danas je ova biljka i službeno odobrena kao prirodni lijek za suzbijanje urinarnih infekcija. Namijenjen je odraslim ženama koje pate od nekompliciranih i ponavljajućih infekcija mokraćnog sustava. Arbutin u medvjetki ima diuretski učinak, potičući povećanje protoka mokraće. To može pomoći u izlačivanju toksina iz tijela i smanjenju sadržavanja vode. Tanini u medvjetki doprinosi njenim astringenim svojstvima koje mogu pomoći u toniranju i zatezanju tkiva, što može biti korisno kod proljeva. Dakle, specijalni kemijski sastojci baš za ovu biljku su nevjerojatno dobri za bubrege i mokraćni sustav. Veliki broj vas naravno pati od toga, uzimate sve one silne kemijske lijekove koje vam još više pogoršavaju situaciju. Zašto imate bolesne bubrege, zašto imate loš funkciju mokraćnog sustava? Razlozi su razni. Najčešće je to vezano za loš način života, loše kemijske lijekove, uzimanje recimo loše prehrane. Međutim, medvjetka ili uva ursi je jedna od sigurno nevjerojatnih biljaka koje će vam pomoći. Spojevi poput arbutina, hidrokonina u medvjetki mogu inhibirati rast određenih bakterija, što pridonosi njezinim antibakterijskim učincima. Mješavina uva ursi, paprene metice i hmelja učinkovita je u liječenju noćne inkontinencije. Čaj od listova medvjetke pomaže u liječenju povećane prostate, proljeva i dijabetesa, vaginalnih infekcija, herpesa i tuberkuloze. Djelotvorna je i za jačanje bubrega, jetre, gušterače, za suzbijanje glavobolja te za smirenje i opuštanje. Zahvaljujući svojim diuretskim svojstvima, pomaže u mršavljenju te u liječenju visokog krvnog tlaka. Ova biljka je poznata kao prirodni anti-aging serum jer otklanja bore, staračke pjege i ostale znakove starenja kože. Izvrsna je u ublažavanju tamnih mrlja na koži, budući da sadrži hidrokonin, sastojak koji je vrlo djelotvoran u otklanjanju problema hiperpigmentacije. Mene, moji dragi gledatelji, nevjerojatno slušati i učiti. Ja vam o ovim prirodnim lijekovima učim preko 20 godina i zadnjih 5 godina sam posvetio cijeli svoj život da vas educiram, da znate što su prirodni lijekovi. Mi danas na planeti Zemlji poznajemo preko 500.000 različitih vrsta biljaka. Nekoliko desetaka tisuća njih ima zdravstvene blagodati. Sve što nam može pomoći imamo u prirodi, samo što smo mi to zaboravili, ne učimo, ne educiramo se i onda u posljedice naravno našeg neznanja, onda mi dolazimo u jako velike probleme. Zato mi lijepo slušajte, ova biljka je nevjerojatna za vaše zdravlje, specijalno za bubrege, mokraćni sustav. Recimo ako imate otekline, jedno od nevjerojatnih prirodnih načina pomoći vašemu tijelu. Kako koristiti ovu biljku? Čaj priprema se tako da se od 3 do 4 grama suhog lista biljke prelije sa 250 ml kipuće vode. Ostavite stajati 10 do 15 minuta i procijedite. Ta se količina priprema isključivo svježa 3 puta na dan i pije se između obroka. To znači da dnevna doza lista medvjetke uzeta u obliku čaja iznosi 10 do 12 grama. S obzirom na dozu čaja,
Mora se uzeti pola čajne žličice sode bikarbone. Alternativno mogu se uzeti slični preparati koji alkaliziraju mokraću. Čine manje kiselom. Pripravci u obliku kapsula, instant čajeva, standardizirani su na arbutin. Mora se uzimati količina pripravka koja daje dnevnu dozu od 400 do 800 mg arbutina na dan, podijeljena u 3 do 4 doze. Tinktura. U šalici vode pomiješati 10 kapi tinkture i piti 1 do 3 puta dnevno. Ključ je da shvatite, vi ovu biljku možete kupiti u raznim formama. Najčešće ju koristimo u obliku čaja, a ovo sam rekao nevjerojatno puta i još ću reći nevjerojatan broj puta. Ključ je da vi liječite bilo koju vašu bolest sa stručnim vodstvom. Nažalost, to praktično nitko od vas nema, pogotovo za sve one osobe koje žele stručnjaka o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. I onda već kad se mučite i mrcvarite se liječiti vaše bolesti sa limitiranim znanjem, onda nešto morate znati. Prvo i osnovno, dodaci prehrani, čajevi, napici, tinkture nisu svi isti. Ono što ću vam ja reći iz moga iskustva, daleko najveći broj čajeva, dodataka, napitaka, tinktura, šta god, čak i od medvjetke, su jako loši. Morate kupiti dodatke prehrani kao i ovu biljku koja mora biti od vrhunskog proizvođača organskog podrijetla. I onda vi kad takvu vrstu biljke uzimate na najbolji mogući način, onda poboljšavate vaše zdravlje. Najčešće to ne radite, nasjedate na one sve silne reklame koje vas obasipaju, pa vi mislite sad ćete otići na nekakav dućan, pa ćete kupiti nekakav čaj, pa ćete sutra dan biti super zdravi. I ova biljka kao takva vam nikad neće sama izliječiti vam bolesne bubrege, mokraćni sustav ili ne znam otekline. Vi morate kompletno zdravo živjeti, pa onda uzimati još ovakvu ili nekakve slične biljke koje sam pričao, pa da si imate šansu poboljšati zdravlje. Nus pojave i mjere opreza. Medvjetka, za razliku od drenažnih biljaka koje potpomažu radu bubrega, poput lista koprive, nije namijenjena uzimanju dulje od 7 do 14 dana. Osim iznimno, apsolutno izbjegavajte opasne savjete koji pripisuju uzimanje medvjetke više od mjesec dana. Medvjetka ili djeluje u navedenom roku ili nema učinka. Medvjetka sadrži tuhon, spoj koji u velikim dozama može biti toksičan. Prekomjerna konzumacija može izazvati niz nuspojava, uključujući vrtoglavicu, mučninu, povraćanje i probleme sa živčanim sustavom. Konzumacija medvjetke može izazvati probavne smetnje, uključujući bol u trbuhu i nelagodu. Osobe sklone alergijama mogu doživjeti alergijske reakcije na medvjetku, koje se mogu manifestirati kao osip, svrbež ili oticanje. Medvjetka može imati interakcije sa određenim lijekovima, uključujući one za regulaciju krvnog tlaka i diuretik. I zato vam treba stručna pomoć. Vi kad prirodne lijekove uzimate, ja bih rekao 99,99% pacijenata ne može imati nuspojave. Međutim, jedan određeni broj osoba može imati. U najvećem problemu ste svi vi koji ste već teško bolesni na bubrege, na mokraćni sustav i slično i već ste pili velike količine lijekova i danas pijete velike količine lijekova. Vi medvjetku ne smijete uzimati. Ovo je biljka koja se kombinira sa zdravim načinom života i prirodnim liječenjima. Puno puta sam vam rekao, mi ne možemo istovremeno uzimati kemijske lijekove i prirodne lijekove pa onda kao tu nešto balansirati. Već pijete lijekove koji vam djeluju na bubrege i na mokraćni sustav i onda vi uzmete prirodni lijek koji radi to isto. I što možete očekivati nego pogoršavanje vašeg zdravstvenog stanja. Ako ćete mene slušati, a ja sam na taj način izliječio 1000 osoba, po meni nema ništa bolje od zdravog načina života i prirodnih lijekova. Vi danas prirodnih lijekova imate nevjerojatno puno i što još interesantnije, kao nikad u povijesti, nikada, mi smo danas u jako lakoj dostupnosti biljaka iz cijeloga svijeta. Od one biljke koje se koriste u Japanu, u Kini, u Indiji, u Južnoj Americi, Africi, 1000 godina unatrag, mi danas možemo kupiti recimo u Hrvatskoj i bilo gdje u svijetu super jednostavno i lagano putem dućana zdrave hrane. Međutim, rekao sam vam, to morate pronaći jer imate 1000 proizvoda, 1000 proizvođača. Najveći broj njih su izuzetno loše. I kao što vi vidite, gledajte moji dragi gledatelji, ovo je još nešto interesantne informacije. Ovo sam čisto reću vam ovako radi toga što ste moji dragi pratitelji. Zadnjih 5 godina kako radim moj YouTube kanal, jako veliku popularnost sam stekao diljem svijeta. I u međuvremenu u zadnjih 5 godina bilo je nevjerojatan broj kompanija koji su došli kod mene u moju ordinaciju i htjeli su da njihove proizvode reklamiram preko moga kanala da vama govorim. Upravo ove informacije. Međutim, jeste li ikada, moji dragi gledatelji, vidjeli na mom kanalu da sam ja reklamirao ikada ikoga? Nikada nikoga. 4200 video zapisa, 0 reklama.
Da je meni stalo do nečega drugog, onda bi ja svaki dan vama reklamirao i, ne znam, loše preparate. Svi od njih su bili loši jer znam da su loši i ne želim vam preporučivati nešto tako. Međutim, ako dođe nekad u životu, ja se nadam da hoće, postoje kompanije na svijetu koji su izvanredne. I kada dođemo do te situacije da takva kompanija meni pristupi, i onda ću vam ja, drage volje, preporučivati takve prirodne lijekove, a to će, ja se nadam, biti u budućnosti, do sad ništa, i zato se trudimo živjeti zdravo, prirodno i da nam bude najbolja vrsta situacije. Moji dragi gledatelji, još samo 2 informacije za kraj. Moja nova knjiga, koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi drugi dio, to je direktan nastavak na prvu knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi prvi dio, uskoro dolazi u prodaju. Sve knjige koje pišem i koje ću pisati će biti serija knjiga moga učenja i znanja za 20 godina. To ću svima vama staviti u knjige. Knjige se za sad kupuju na hrvatskom jeziku na stranici mariolab.hr. Neke knjige su prevedene na engleski, ova prva knjiga o postu je prevedena i na poljski i na njemački jezik. Malo mi je problem, svi koji me pratite i gledate, jako je teško danas pronaći osobe koje će mi prevesti kvalitetnu knjigu na druge strane jezike. Zato ću se to još truditi, koliko god knjiga izlazi i knjige na nekakvim drugim stranim jezicima, meni treba puno više vremena, zato moramo čekati. Međutim, knjige na hrvatskom jeziku sigurno izlaze, bit će dostupne svima vama, to će biti izvanredno. Moji dragi gledatelji, još jedna informacija, Mariolab Health kanal na engleskom jeziku od nedavno radi. To je kanal na engleskom jeziku gdje svaki dan u 19 sati ide novi video zapis. Dolje ispod video zapisa, svi koji se niste pretplatili, a vas je puno, kliknite ispod video zapisa link na kojem piše Mariolab Health kanal. Odite na novi kanal, pretplatite se na njega, jer svaki dan u 19 sati ide jedan video zapis na engleskom jeziku, to je Mariolab Health kanal, a na drugom kanalu koji se naziva Mariolab kanal, to je originalni kanal na hrvatskom jeziku, u 8 sati ide video zapis. I na svaki dan, ako želite značajno dopuniti svoje zdravlje i znanje sa mojim znanjem, ja, drage volje, ću to vama napraviti. Moji dragi gledatelji, hvala što me pratite, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio i vašu obitelj. I prije nego što odete, želim vam preporučiti još izvanredan prirodni lijek za bolesne bubrege, jednu izvanrednu biljku. O njoj možete pročitati u ovom video zapisu pa da si još poboljšate znanje vezano uz bubrege. Hvala još jednom, vidimo se drugi puta. Lijep i ugodan pozdrav!